Evo nam start prve skupine, ovdje Tonka Tikulina je startala brzo, bit će zanimljivo vidjeti taj rezultat. 8.39, evo, pametimo taj rezultat. Evo nam uči se start druge skupine. Staze Kadetine, ovdje staze 2 i staze 7, vidjet ćemo u svakom slučaju Miloš ili Puk. Evo nam start treće skupine. Ovdje je također izjednačen, ali bolji rezultat nego prva skupina, vidjet ćemo da li je to bila čita. Evo na start, da vidimo ovdje će biti čini se neizvjesno, ali svaka ide puno snagom, ovdje stazi 1 ili 8, vidjet ćemo Matasić ili Guardiol, ono jedan pad, ali tu je službeni dječje kako treba. Evo nam pete skupine, da vidimo sada, čini se staza 5 ovdje, Mija Rajčica. Skupina broj 6, da vidimo da li će ovo biti brža skupina, tamo staza 2 čini se, u stazi 2, to bi trebalo biti Tamara Vukašinec, 8.66, ima rezultat iz prije, sada bolji rezultat, da vidimo da li imamo, sada je dobar start, da vidimo ko će ovdje biti prvi, skupina 7, do kraja Perutina čini se, 8.26, 8. Karina Matke, toplo dalje, ovdje gledamo Natali Barišića, sada ide od početka Jakov Kramarić, čini se druga, 7.92, inače evo, 7.